Srdačan pozdrav, dragi gledatelji, i dobrodošli u Sveučilišni Zagreb. Na početku emisije odlazimo na istok grada, na Zagrebački agronomski fakultet Sveučilišta u Zagrebu, gdje smo se susreli s njegovim dekanom, profesorom doktorom Zoranom Grgićem. Agronomski fakultet Sveučilišta u Zagrebu ima vrlo bogatu tradiciju. Star je gotovo cijelo stoljeće. Na njemu studira oko 2000 studenata i ima više od 400 zaposlenih. Fakultet nudi 9 dodiplomskih i 18 diplomskih studija. Studenti uglavnom drže naš fakultet atraktivnim jer nam se javljaju u velikom broju. Naše kvote su upisane vrlo brzo ispunjene. Naravno, u tom broju studija postoje neki koji su više istaknuti nego drugi, nastojimo svima sve ohrabriti da budu što atraktivniji i zanimljiviji studentima, da daju studentima ishode učenja i kompetencije koje će im pomoći na tržištu rada. Dekan Grgić nam objašnjava kako je ponosan što njegov fakultet, osim svakodnevne kvalitetne nastave, provodi i vrlo vrijedne znanstveno-istraživačke projekte koji predstavljaju, kako kaže, perjanicu hrvatske znanosti. Mnogi znanstvenici Agronomskog fakulteta te projekte provode u suradnji s kolegama znanstvenicima u Europskoj uniji. S obzirom da sve to nije besplatno, dekana smo pitali kako fakultet financira znanstveno-istraživačke projekte. Pa mi smo fakultet koji ima velike nekretnine. Naša bilanca je jača od 300 milijuna kuna zbog toga što morate znati da mi imamo osim objekata na ovom prostoru Svetošimunske ceste u Zagrebu, mi imamo pokušališta, dakle pokušalište Jazbina, pokušalište Sljeme, pokušalište Šašinovec, pokušalište Prolom u Glini. Znači to su velike zemljišne površine, objekti, mehanizacija i poprilika kao takva traži velika ulaganja. Iz tih svih ulaganja mi naravno ostvarujemo i vlastite prihode. Od tih vlastitih prihoda vrlo često podržavamo upravo natječaje, pogotovo mladih znanstvenika da se javljaju da mogu dakle aplicirati natječaje i tako dobiti projekte. Redovito se javljamo na projekte primijenjenih istraživanja u poljoprivredi koji čine dobru osnovu za početak za mlade istraživače, a i kasnije im to služi dakle za dobru nadogradnju. Agronomski fakultet naročito ističe i pohvaljuje svoj projekt genetskih istraživanja u poljoprivredi. Pa u ovom trenutku znači, imamo dobar projekt genetskih istraživanja u poljoprivredi. To je dakle, nešto s čime smo vrlo ponosni, to je sad u početku. Postoji više od 7 istraživačkih institucija u Hrvatskoj i u Europi koje zajedno rade na tom projektu. Znači to je sam početak. Također smo suradnici na projektu sa fakultetom poljoprivrednim u Osijeku koji se tiče upravo revizije sadašnjih studija i njihovog unapređenja. Na Agronomskom fakultetu su svjesni kako je važno nastavu i znanstvena istraživanja povezati s gospodarskim projektima i tržištem. Pokušavamo oživjeti naše studije, imati što više stručne prakse i prošle godine smo ustanovili dva savjeta. Znači jedan gospodarski savjet i jedan savjet lokalne uprave. Gospodarski savjet znači da surađujemo sa 5 najjačih tvrtki u agrobiznisu, a savjet lokalne uprave sa 5 najjačih županija koje imaju najrazvijeniju poljoprivredu i sama jako dobru suradnju. I želimo upravo da kad budemo mijeli naše studijske programe, da tada predstavnici studenata i predstavnici lokalne uprave i agrobiznisa sugeriraju u kojem pravcu treba mijenjati te studijske programe, učiniti atraktivnim studijske naše studije i da na kraju i lokalna uprava, samouprava, ministarstva, također kao i agrobiznis, dakle tvrtke koje su jake u poljoprivredi, dobiju stručnjake koji stvarno odgovaraju, uspješni su na tržištu rada i odgovaraju njihovim zahtjevima. Jedna od posebnosti Agronomskog fakulteta je sasvim sigurno i studij krajobrazne arhitekture, u čijem izvođenju osim agronomskoga sudjeluje i arhitektonski, prirodoslovno-matematički, geodetski, šumarski i filozofski fakultet. On se odvija kod nas, ali ga drže 5 sastavnica, 5 fakulteta našeg sveučilišta. To je vrlo atraktivan studijski program koji je ostalog zaslužan za ovo što vidite u našem okolišu, dakle razne instalacije koje ostaju nama na korištenje, pogotovo našim studentima. Dakle, jedan pokazatelj da na poljoprivredi, na agronomiji se ne studira, dakle, poljoprivreda samo u užem smislu, znači neka tehnologija i neka primjena, nego evo i taj kreativni umjetnički dio se također
veže uz naš fakultet. Lucija Denona je predsjednica studentskog zbora Agronomskog fakulteta. Objašnjava kako posla oko učenja ima puno, ali da je studentski život na njenom fakultetu ipak vrlo živ. Imamo odbojku, košarku i nogomet, muško i ženske ekipe. Osim toga ima puno udruga, znači imamo IAS koja je zapravo međunarodna organizacija studenata agronomije koja povezuje studente agronomije iz cijelog svijeta. Važno je za istaknuti da je Josipa Arapović studentica Agronomskog fakulteta, trenutno predsjednica na svjetskoj razini i to vrijedi za ovu godinu, sljedeće godine se bira novi. Također imamo još nekakve ovako volonterske u drugom smislu, studenti mentori, studenti tutori zapravo, koji zapravo pomažu studentima na prvoj godini da se lakše uključuju u studentski život agronomije. Predsjednica studentskog zbora Agronomskog fakulteta objašnjava kako studenti na njenom fakultetu imaju dosta praktične nastave, koja se uglavnom odrađuje na fakultetskim pokušalištima, ali i na privatnim gospodarstvima. Nada se brzom zaposlenju nakon završenog fakulteta. Program svečanoga otvorenja koncertne dvorane Blagoja Berse Muzičke akademije Sveučilišta u Zagrebu započeo je dokumentarnim filmom pod nazivom Novo ruho akademije. U sljedećim minutama donosimo vam film kojeg su napravili studenti Akademije dramske umjetnosti pod mentorstvom svojih profesora. Zagreb, grad koji ima bogatu muzičku tradiciju, danas pod uslovima narodne demokracije postaje značajno žarište muzičke umjetnosti, narodne po karakteru i po učešću narodnih masa. Nekada ljudi iz naroda nisu imali mogućnost da ispolje i razviju svoju muzičku nadarenost. Danas je to svima omogućeno. Najprije valja savladati osnove muzičke teorije. Ove polaznike muzičkog tečaja, toliko različite po dobi i životnom iskustvu, zbližila je ljubav za muziku. Neki će od njih kasnije nastaviti studij muzike na gradskoj muzičkoj školi. Najvišu muzičku naobrazbu pruža konzervatorij. Ta ustanova unapređuje našu narodnu muzičku kulturu. Iskusni pedagozi odgajaju podmladak koncertnih solista, kompozitora i dirigenata. Muzička akademija je jedna od naših triju akademija unutar 33 sastavnice Sveučilišta u Zagrebu, je zapravo najstarija i najuglednija
obrazovna institucija na području muzike, ne samo u Hrvatskoj, nego i šire. Njena povijest zapravo seže u 19. stoljeće, a 1979. je ušla u sastav Sveučilišta u Zagrebu. Željeli smo ovdje prezentirati u prvom redu historijat institucije, naročito tokom proteklih 60 godina. Naravno da smo morali zahvatiti i u raniju prošlost, dakle povući genezu od prvih dana muzičkog školstva na školi Hrvatskog glazbenog zavoda. Zatim je tu kratka povijest pojedinih odjela Muzičke akademije, a onda niz statističkih priloga kojima je svrha da obuhvati najneophodnije podatke o diplomiranim studentima Muzičke akademije i nastavnicima. Svjesni smo da nismo mogli postići savršenstvo, jer je akademija radi u skučenim uslovima i dokumentacija nije 100% sređena. Problem izgradnje Muzičke akademije datira još od prije 70 godina već, ili 80. Znam jednu malu anegdotu da je tadašnji rektor je bio profesor Lučić, započinjao sjednicu vijeća nastavnika sa prvom točkom dnevnog reda izgradnja Muzičke akademije. To je bilo 50. godina. Onda možete misliti kako je i koliko dekana je tu prošlo sa raznim idejama da bi došli do ove zgrade koju sad imamo. Zagrebačka gradonačelnica Vlasta Pavić i dekan Muzičke akademije Frano Parać potpisali su ugovor o davanju Perimportove zgrade na uporabu akademiji. Prema ugovoru najam bi trajao 100 godina, a grad akademiju oslobađa plaćanja zakupnine tijekom najma, dajući tako svoj prilog uređenju zgrade. Prema dekanovim očekivanjima, akademija bi u optimalnim uvjetima u novom prostoru mogla početi raditi 2007. Sama ideja je period mog drugog dekanovanja na akademiji od 2003. godine. Tada je vrlo aktualna bio Paromlin, koji grad Zagreb jednostavno imao druge planove i jednostavno nije mogao udovoljiti Muzičkoj akademiji. I u tom trenutku je došla do mene jedna ideja da je Ferimport tadašnji moguće osvojiti. Ja sam iskoristio par susreta koje sam imao sa gradonačelnikom u vezi nekih drugih projekata, i spomenuo sam mu da bi eventualno akademija bila zainteresirana za tu lokaciju. Nakon toga se je uslijedio natječaj za arhitektonsko rješenje. Nakon toga, što je bilo 2003. Nakon toga 2006. je potpisan sporazum između grada, Muzičke akademije, Ministarstva našeg znanosti i športa, obrazovanja i športa i Sveučilišta u Zagrebu, da bi 2009. nakon natječaja počela gradnja. Mi smo živjeli tu akademiju, mi smo je gradili i veselili se ko mala djeca. Sjećam se još i dan danas kada je Tonko Ninić bio kod mene, akademik Parač, prije 15. godina, kada smo sanjali tu zgradu. I dosanjali smo je. Ja sam sretan i ponosan da smo to napravili. To je još jedan uspješno odrađen posao. Ja već razmišljam o drugom projektu. Ali taj projekt je prekrasan. Složit ćete se sa mnom. Zagreb bez te glazbene akademije danas ne bi bio Zagreb. Kao što Zagreb ne bi bio ni bez Lisinskog Zagreb, kao što Zagreb ne bi bio ni bez svoje Zagrebačke filharmonije, bez svog Hrvatskog glazbenog zavoda ili bez svojih zagrebačkih solista. To su sve sastavnice jedne glazbene izvrsnosti Zagreba kojega pozicioniraju na karti evropskih glazbenih metropola. Jako dobro sjećam jer je to bio jedan dan prije nego što sam kao izabrani rektor preuzeo dužnost rektora. Dakle, to je bio zadnji dan u rujnu prošle godine, dakle 2014.
Okupilo se jako puno ljudi i na ovom prekrasnom kazališnom trgu mi smo imali jednu predivnu ceremoniju otvaranja na kojoj je sudjelovao i bivši rektor i gradonačelnik i mnogi visoki uzvanici koji su time htjeli pokazati kolika je važna ne samo ustanova kao takva, nego je važno imati i zgradu. Projekt Muzičke akademije nastao je temeljem arhitektonsko-urbanističkog natječaja koji je završila 2004. godine. Obuhvaćao je česticu namijenjenu zgradi Muzičke akademije i zapadni dio trga Maršala Tita. Unutar zadatka za rješavanje problema je postojala zgrada Ferimporta, arhitekta Fabrisa, koja se morala očuvati u svom volumenu, strukturi i po mom izboru karakterističnim detaljima. Postoji racionalni element u cijeloj priči o arhitekturi kuće, a to je ovojnica. Ona se pojavila kao zaštita ili kao omotač doslovni, arhitektonski neusklađenih po meni volumena koji su se pojavili iznad zgrade Fabris. Ostala dva elementa, kao što je ta igla, spadaju u iracionalni dio stvaranja ukupne arhitektonske slike, pripadaju trgu formalno, ali nedjeljivi su arhitektonski segment cijele arhitekture. Kugla je došla u obzir tek kao kontrast ovoj formi. I sada još uvijek ushićen i mogu reći da sam neobično sretan i ponosan da sam zapravo, ajmo reći, u jednom tijeku svog mandata dao jedan obol koji se posvećao meni. Možda je to bilo neko, što se kaže, predanje i neka moja dužnost koju sam morao na ovom svijetu ispuniti, ali jako sam sretan zbog toga i ponosan, još uvijek. A naravno, onaj dan je bio jedan poseban dan, prekrasno je bilo vrijeme. Pun trg je bio zainteresirani, bili su razni glazbeni i drugi kulturni sadržaj. Mislim da to bila jedna lijepa prilika. Međutim, to je bilo predstavljanje zgrade, to nije bilo pravo otvorenje. Pravo otvorenje nas zapravo čeka kad koncertna dvorana bude gotova. Onda će to biti ona točka na i, gdje mislim da će se kroz možda jedan festivalski tjedan na pravi način obilježiti pun rad i način korištenja muzičke. Ovaj cijeli projekt izgradnje nove zgrade Muzičke akademije dao jedan nevjerojatni zamah glazbene umjetnosti u Hrvatskoj. Generacije koje sad studiraju dosegle su jedan europski standard i nivo i kvaliteta izvrsnosti na Muzičkoj akademiji koja je do sada postavila, dobila je sad jednu novu vizualizaciju, ja bih rekao jednu novu, dodatnu materijalnu kvalitetu. Polako nas prepoznaju institucije diljem Europe i ja sam duboko uvjeren da je ovo jedna od najboljih investicija Republike Hrvatske u njezinu budućnost. Isto tako sam jako uvjeren da će za 100 godina na ovom mjestu stajati jedan drugi dekan koji će mlade generacije glazbenika voditi u nove pobjede i istraživanja o glazbi i o sebi samima. Ne zaboravimo da je glazba jedna bezvremenska umjetnost i da je njezino porijeklo negdje na nebesima, o Pitagorine teorije muzike sfera, da kruži glazba među planetima. Dio toga želimo čuti ovdje na zemlji i zato vjerujem dok je god zadnjeg čovjeka da će glazba biti i ostati njegova primarna želja, zadaća
i dužnost prema sebi samima i prema svom postojanju. Prošloga tjedna održano je otvaranje pripremnih radova na obnovi izložbenih staklenika u Botaničkom vrtu Prirodoslovno-matematičkog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu. Riječ je o projektu obnove najstarijih izložbenih staklenika izgrađenih potkraj 19. stoljeća i jedini su do danas sačuvani staklenici toga tipa u Hrvatskoj. Konačno su počeli dugo očekivani radovi obnove derutnih staklenika u Botaničkom vrtu, najstarijih u Hrvatskoj, izgrađenih krajem 19. stoljeća. I pozivam našu biserku, neće se rektor ni dekan uvrijedi sa mnom, da ona otvori radove, jer ona ipak najzaslužnija. Da ona otvori radove i ona je najsretnija danas ovdje, uz našu sreću. Evo. Jesam, dobro, evo, hvala vam lijepo. Nećemo sad opet se gurati, izaći van, da baš uzmem motiku ili lopatu u ruke, ali evo, s velikim veseljem proglašavam onda otvorenim radove na obnovi izložbenih staklenika u Botaničkom vrtu. Više od 6000 biljaka bit će raspoređeno u 6 zasebnih mini staklenika u zdena kući biljke koje vole suh zrah, većinom kaktusi, u toploj kući banane, papaja i džumbir, u kući za palme, dakle palme, dok će u tropskoj kući tijekom cijele godine biti prava tropska klima s visokom vlažnosti većom od 90% i najniža zimska temperatura, bit će 20 celzijavaca, dakle kao u šumama Amazone. Tamo će biti razne močvarne biljke, dok će u sinovitoj kući biti biljke skrošenja visokog drveća. Pa sjenovita će biti u ovom prednjem dijelu ove ciklone zgradi, znači to je jedan novi element koji do sad nije bio. Tu uvodimo taj novi dio ovoga. On je karakterističan za biljke koje žive, dakle, u sjeni, ovoga, u polumraku. Obnovit će se i proširiti postojeće staklenike, ali po detaljnim nacrtima iz 19. stoljeća kad su i sagrađeni, a s druge strane instalirat će se moderna oprema za automatsku regulaciju temperature, vlage, oblaživanja, ventilacije, rasvjeta. Neće biti lak posao. Biti će nevidljivo ili što manje vidljivo, naravno da se radi o zračnom, na neki način toplinskom, dakle, isijavanju, i uglavnom neće se ništa bitno poremetiti, tome smo naravno vodili računa. Cijeli projekt težak je oko 10 milijuna kuna, dio će dati grada, ostatak se planira povući iz europskih fondova. Obzirom je riječ o velikom novcu, radovi će ići po fazama kako će kapati lova, a danas su započeli u podrumu. U tom prostoru su se prije nalazila skladišta ugljena i kotlovi za ugljen, jer se na taj način ložilo i grijalo centralno grijanje za ovaj staklenik. Sad jasno imamo plinsku kotlovnicu i ti prostori su slobodni, pa ćemo ih prenamijeniti u banku sjemena. Osim staklenika uredit će se i multimedijalna suvenirnica u kojoj će se, dakle, prodavati suveniri, publikacije, katalozi, a bit će postavljeni interaktivni video paneli s obavijestima o zbirkama i događanjima u vrtu. I ovoga tjedna donosimo vam prilog televizije Student. U Hrvatskom registru darivatelja krvi nalazi se 100.000 darivatelja, što ne zadovoljava potrebe svih bolnica. Zato Udruga studenata grada Splita već četvrtu godinu organizira darivanje krvi. Neki su ovu akciju iskoristili da prvi put daruju krv i nekome spase život. U prostorijama studentskog centra i u dobrim rukama tima iz Petrove 3, studenti su i ove godine odlučili pomoći darujući krv. Već četvrtu godinu za redom Udruga studenata grada Splita organizirala je veliko studentsko darivanje krvi. Znači 2011. Ajmo reći, na jednu tužnu priču je stvorila se ova jako lijepa priča, pretučen je jedan dečko iz Splita, te smo, znači, mi kao udruga smo se javili javnosti da to ipak nije u redu, da jedan student grada Splita ne može šetati i glavnom gradu Hrvatske slobodno, i da je pretučen radi svog dijalekta.
počelo je, znači, prva akcija je bila da Zagrebe dajemo ti krvi. Kao, mi Splićani ne želimo nasilje, želimo ljubav. Oni koji krv daruju jednom, vraćaju se ponovno. Jedna od njih je i studentica Fera Matea. Jednom do sad darivala. Ovo mi je drugi. Nikad me nije bilo strah. Igla, ako mogu pomoći, zašto ne bi? Ove su godine pozvali darivatelje putem Facebooka. Odazvalo ih se 750. Pa Ivan, predsjednik udruge i jedan od organizatora, vjeruje da će ova godina biti i najuspješnija. Nadamo se da će biti 150 uzoraka danas uzeto. Do godine ćemo probati do, povezati dva dana ili dovesti više timova. U Hrvatskoj još uvijek ima dosta predrasuda oko darivanja krvi. Donatora u registru ima oko 100.000, a među njima više od 85% su višestruki darivatelji. Neki su baš ovu akciju iskoristili da to učine prvi put. Preko darujem krvi, malo me strah, ali dobro. Veselim se kao božićne vrijeme, imam vremena i smatram da sam zdrava i da će nekom dobro doći. Krv je lijek, a ovi su studenti sa svojih 450 ml darovane krvi nekome možda spasili život. Hvala vam poštovani gledatelji što ste i danas gledali Sveučilišni Zagreb. Vidimo se za tjedan dana. Lijepi pozdrav!